Dobro večer, dragi gledatelji. Ivan Radić, najmlađi gradonačelnik u povijesti Osijeka, moj večerašnji gost. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i lijep pozdrav svim gledateljima. S koliko godina ste postali gradonačelnik? Postao sam gradonačelnik 2021. sa 34 godine. Jeste imali tremu? Kad sam postao gradonačelnik... Pa da, to je velika odgovornost. Pa velika odgovornost, ali dobro, mogu reći da sam se pripremao 2020. godine. Ili 19. sam preuzeo gradsku organizaciju i kao predsjednik gradske organizacije tada sam i rekao na pobjedničkom govoru da ću biti kandidat, da sam spreman biti kandidat. Jednostavno, do tada HDZ u Osijeku nije imao gradonačelnika, niti neke zapažene rezultate. Moja neka vizija svega je da osoba koja je na čelu gradske organizacije treba biti kandidat, stati ispred i pokušati uvjeriti građane da može pokrenuti grad na bolje. Vidite, to nikad nitko ne pita, to je vrlo zanimljivo. Kad se razgovara o gradonačelnicima i politici Osijeka, malo prije smo spomenuli Kramarića. Kad pogledamo toj dijakroniji od 30 godina, jesu li po vama, kad razmišljate o vlastitom uspjehu, presudni politički programi, stranački politički programi ili persone? Jer kad se razmišlja Osijek, on ima uvijek dugi niz godina tu jednu liberalnu agendu, sudeći prema, recimo, Kramarićevom statusu, službenom ili neslužbenom i tako dalje. Sami ste kazali, HDZ nije imao gradonačelnika. Kako objašnjavate vaš uspjeh? Pa, znači, kad bi gledali sada Osijek kroz povijest od 90. godina, 90. godina su, kao što ste sami rekli, bio dr. Kramarić gradonačelnik Osijeka, liberalna opcija. Na čelu županije je bio tada HDZ, imao županijsku vlast. Nakon toga se to miješalo. Imali smo i Antu Đapića, tada kandidata HSP-a. Imali smo i Gordana Matkovića, kandidata HSP-a. Imali smo Krešimira Bubala, kandidata HDSSB-a. No, međutim, HDZ nije ostavljao, nije polučivao nikakve rezultate. Ja mislim da leži problem u tome što je jedna zanimljiva činjenica, to je da je osječki HDZ ima najveći broj predsjednika gradskih organizacija u povijesti u cijeloj državi svih stranaka. Mislim da sam ja 32. predsjednik gradske organizacije. Sada mislim da imam sada i najduži staž. Pa vi se mijenjate češće nego u Italiji, premijeri. Pa da, mijenjali smo se. Jel? Sada imamo jednu konstantu i rekao bih da veliku ulogu igra program, ali naravno veliku ulogu igra i persona. Kako ste Osijek unazad dvije godine pretvorili u grad iz kojeg se iseljavaju? Ja kad govorim Osijek, govorim u velikoj mjeri, znate, metonimijski, u odnosu, dakle, i na Slavoniju i ulogu Osijeka kao, naravno, središta istočne Hrvatske. Kako ste, dakle, taj dio Hrvatske pretvorili u mjesto iz kojeg se ljudi ne iseljavaju više u toj mjeri i tako dalje, nego se i zbog investicija i svega ostalog o čemu ćemo govoriti, ljudi i vraćaju? Pa gledajte, da bi mogli, Osijek je grad u koji se jednostavno vrlo lako zaljubiti, ali emocija nije ono što samo može pokrenuti grad, natjerati nekoga da ostane ili natjerati nekoga da uloži u grad. Jednostavno, ljudima morate dati motiv da ostanu, da ulažu, da se vraćaju ili da dolaze u grad. Kao što znamo, i što zbog situacije, s obzirom da smo u Europskoj uniji pa su granice otvorene, cijelu Slavoniju, a tako i grad Osijek, zahvatio jedan val iseljavanja. Ono što je bitno za reći, ono što me veseli, da mi to sada u zadnje dvije godine se situacija uvelike promijenila. Ako nakon, ne znam, pola godine dođete u Osijek, rekli ste, bili ste u Osijeku i sad sam vas malo prije pozvao da dođete, vidjet ćete uistinu promjene. Na svakom koraku u gradu se radi, imamo rekordnu visoku zaposlenost, rekordnu nisku nezaposlenost. Samo u odnosu, ako usporedimo ožujak prošle godine, ožujak ove godine 12% veća zaposlenost. To su velike stvari, imamo investicije u vrijednosti preko 150. Ajmo dio po dio. To o zaposlenosti i nezaposlenosti naročito zanima, ali pretpostavljam da su ove investicije pretpostavka toga. Naravno. Brojem to je preko 150 miliona eura. Tako je. Koje su te investicije? U ovom trenutku... Koje su strukture i koje su najkrupniji projekti? U ovom trenutku mi na području grada Osijeka imamo, kao što ste sami rekli, ulaganja preko 150 milijuna eura. To su najveća ulaganja u povijesti grada. Radi se u svakom dijelu grada. Hoćemo od najvećih do najmanjih. Ako ćemo od većih, recimo, obnavljamo naš turistički biser. Mi često tepamo našu staru damu tvrđu.
sigurno ste posjetili. Nedavno je bila i povjerenica Europske komisije za koheziju i za reforme Ferreira, koja je bila također oduševljena tvrđom. To je vrijednost projekta 17,5 milijuna eura. Projekt ide ka svom kraju. Do kraja ove godine, ja vjerujem, do negdje početka 10. mjeseca mi ćemo tvrđu i otvoriti. Također spajamo i ispunjavamo san generacija Osjećana, to je spoj gornjeg i donjeg grada promenadom. Kao što znate, mi imat ćemo jednu od najdužih šetnica u ovom dijelu Europe, Osječku promenadu, gdje ćemo spojiti gornji i donji grad sa promenadom. Također imat ćemo uređaj za pročišćavanje otpadnih voda, što je vrlo bitno. Vrijednost projekta je nekih 37,5 milijuna eura. To je uređaj koji će otpadne vode pročišćavati i takve pročišćene ih odvoditi u Dravu, gdje čuvamo bioraznolikost Drave, ali isto tako na uređaju nastaje mulj kada radi, a taj mulj ćemo koristiti za električnu i toplinsku energiju, čime ćemo ispunjavati četvrtinu potreba uređaja za pročišćavanje voda, tog upova, za njegov rad. Zatim imamo projekt IT parka, kao što znate, i volimo često to naglasiti, imamo vrlo jaku IT zajednicu koja je definitivno i pripomogla u ovom dizanju grada Osijeka. Gradimo centralnu zgradu gdje će biti, ajmo reći, male IT tvrtke koje će kroz taj naš inkubator izrastati. Nadamo se u velike, kakvih u gradu, hvala Bogu, i imamo. To je vrijednost projekta nekih 8 milijuna eura. Ono što treba naglasiti je naša tramvajska infrastruktura. Kao što znate, samo Zagreb i Osijek imaju tramvaje. U Hrvatskoj Osijek ima najstariji tramvaj, s čime se izuzetno ponosimo. Mi ulažemo u našu infrastrukturu, radimo 9,5 km tramvajske mreže, 23 stajališta prilagođena osobama s invaliditetom. Vrijednost projekta je oko 30 milijuna eura. To je sve preduvjet za dolazak novih niskopodnih tramvaja. Također sa ministarstvom prometa smo nedavno potpisali sporazum i predstavili. Dolazi 10 novih niskopodnih tramvaja. Kad se ovi preduvjeti stvore, to je vrijednost nekih 20 milijuna eura. Nedavno smo dobili i 13 novih autobusa. Sada razmišljamo i o autobusima i na električnu energiju. Tako da uistinu brojni projekti u kojem god smislu, od komunalnog, prometnog i svakog drugog, možemo se s time pohvaliti. Spomenuli ste ovu rekordnu zaposlenosti, opadanje, dakle, nezaposlenosti. Znam da su tu, nikad takva pojava nije, mislim, monokauzalna, uvijek ima više uzročnika. Znam da ste poduzetnike, recimo, oslobađali plaćanje, jel tako, komunalnih doprinosa za izgradnju objekata, jasno. Onda, po neto dobiti, koliko pamtim, ove parametre ste treći, jel tako, u Hrvatskoj. Tako. No kako ipak objašnjavate taj rast zaposlenosti? Znate zašto je sad to? Nisam da vam sad ja idem na ruku s tim pokazateljima tako dalje, nego da razbijemo ovu predrasudu i predrasudu da je Slavonija mjesto iz kojih se, područje iz kojih se bježi. I godinama, 30-ljeća sam slušao onu priču o zelenoj plavoj njivi. Znate, Slavonija će proizvoditi paradajze, a Poreštić će to u Dalmaciji povesti. Naravno, ta bedastoća, mislim, naravno, da im bankrotirala, nego nikad nije ni bila realna. Kako ste i, dakle, realno, eto, ipak uspjeli pokrenuti ove dvije godine to povećanje zaposlenosti u kraju iz kojeg, kao, eto, stalno čitamo, naravno, ljudi uzimaju kofere i bježe s familijama? Nije, nedavno je bila izjava hrvatskog veleposlanika u Irskoj da se sve veći broj ljudi upravo i vraća. Rastu plaće, mi smo imali 2021. 49.000 zaposlenih, sad imamo 51.000 zaposlenih, rekordno visoka zaposlenost. Kao što sam rekao, kroz ove investicije, sami ste rekli, preko 150 milijuna eura je samo investicija. Velika većina tih investicija je iz fondova Europske unije, velika većina tih investicija je iz državnog proračuna. Mi sa svojim proračunom ne možemo tolike velike investicije raditi. Samim time, kad ima investicija, ima i izvođača radova. Kad ima izvođača radova, ima i, ako ćemo sad uzmemo građevinski sektor za primjer, onda imate i građevinskih radova, imate vozače, imate kooperanate. Naravno, što je više zaposlenih, bolje su plaće, ljudi se vraćaju, imaju preduvjete, jer Slavonija, to jest ja mogu reći konkretno sada za Osijek, kao moj grad, je uistinu prekrasan grad, lijep za živjeti, kada imaju preduvjeti kao što su radna mjesta i radna mjesta koja su plaćena da čovjek može od svoga rada živjeti, onda samim time i raste gospodarstvo. Bitno je za reći u tome svemu da treba biti partner sa gospodarstvenicima, treba biti partner sa poduzetnicima.
prvi preduvjet koji sam stavio ispred svoje gradske uprave i sebe samo kada sam postao gradonačelnik grada Osijeka je da moramo pokrenuti gospodarstvo. To je bilo nulti, što bih ja rekao, preduvjet, da moramo biti svojim gospodarstvenicama na raspolaganju, da nije bitno da li neko zapošljava jednu osobu ili 101 osobu, svako radno mjesto je izuzetno bitno. Pametna politika, to tim prije, jer Bogu zaplaka da tako dio Hrvatske očajava zbog iseljavanja, ne samo zbog zemlje, i sad te tradicionalne slike, mislim, Slavonika kao žitnice, Slavonika ili poljoprivrednog, dakle, poprišta, nego kao što vi kažete i industrije, proizvodnje i tako dalje. Pa jeste imali situaciju kroz povijest da su ljudi dolazili iz drugih krajeva Hrvatske u Slavoniju i brojni naši preci su, evo, u Osijeku jako puno ima ljudi koji su porijeklom iz drugih krajeva Hrvatske jer su dolazili trbuhom za kruhom. Samo Hrvatske, tu smo imali Mađara, Volkswagena, ovih, onih, tako da ne treba govoriti. E pa, ja neću govoriti ime kompanije, ali neophodno bi bilo da u našu zemlju počnu dolaziti velike multinacionalne kompanije. Kod vas je dolazi jedna velika. Tako. I slobodno spominjete ime. Tako. Kao gradonačelnik. Što će to značiti za Osijek i dobro, sve one koji gravitiraju u Osijeku? To će značiti doslovno preporod ne samo Osijeka, nego i cijele Slavonije i Baranje. Naime, kao što ste mi rekli, i mi smo to i predstavili, u Osijek dolazi jedna jako, jako velika multinacionalna kompanija, ime tvrtke Jabil, američka kompanija koja zapošljava preko 250.000 radnika diljem svijeta. Prije godinu i pol dana smo započeli razgovore s njima i kao što sam rekao, stavili smo se na raspolaganje svim gospodarstvenicima, svim poduzetnicima, nebitno bili mali, srednji ili veliki. Mi za male, srednje i velike gospodarstvenike smo uveli da dajemo i 600.000 eura poticaja i svega ostaloga, ali konkretno što se tiče Jabila, bila je između 17-18 gradova su tražili koji bi grad mogli odabrati. Mi imamo jako dobru svoju industrijsku zonu u Nemetinu, koja je u potpunosti komunalno opremljena, koja ima veličine čestice koje su njih zadovoljavale. Geostrateški Osijek je na odličnom mjestu. Blizina riječne luke, blizina zračne luke, koridora 5C, vrlo blizu udaljenosti od Zagreba, bila ta cesta na Budimpešta, Sarajevo, Beograd. Tako da smo započeli te razgovore i doslovno smo bili, kreirao sam jedan multiresorni tim koji je bio dostupan od 0 do 24 sata. Stavio sam se na čelo toga tima i krenuli smo pregovore. Oni su trajali godinu i pol dana. Na kraju smo ušli u uži krug i evo, sva sreća, iako mnogi u to nisu vjerovali, Osijek je izabran za grad gdje će tvrtka Jabil otvoriti svoju proizvodnju. Evo, ja mogu danas reći i ekskluzivno u vašoj emisiji da smo prije neki dan izdali i pravomoćnu građevinsku dozvolu, tako da ja očekujem početak građenja vrlo, vrlo brzo. Za početak bit će zaposleno 1500 ljudi, što je, ako uzmete u obzir, jel, pričamo zadnjih 10 godina o iseljavanju Slavonije, sada govorimo o zaposlenju 1500 ljudi. I ono što je bio glavna stvar koja je bila upitna, može li se naći 1500 ljudi koji su kvalificirane radne snage. Tako je. I tu smo doskočili tom problemu zajedno sa Županijom Osječko-Baranjskom, zajedno sa Zavodom za zapošljavanje. Osmislili smo program prekvalifikacije radne snage, a u suradnji sa našim sveučilištem, u suradnji sa našim fakultetom elektrotehnike i računarstva, osmislili smo ljetnu školu koja će trajati kako bi inženjeri mogli se prilagoditi ukoliko žele raditi. Ono što je bitno za reći da po mojim informacijama to neće biti samo ljudi sa područja Hrvatske nego i iz cijele Europe, a i svijeta će doći i raditi u Osijek, proizvoditi. Na jedno to radno mjesto veže se 2 do 3 direktno radno mjesta, što kooperanti, što svi ostali, tako da mi očekujemo kroz tu investiciju, naravno mi smo s tom investicijom izašli sada i na europsku i svjetsku kartu, Europu investicijsku. Imamo razgovore i pregovore sa još nekim kompanijama i ja se nadam da to je najveće strano ulaganje u Slavoniju, Baranju, povijesti. A ja sam siguran da ćemo imati još dobrih vijesti iz Osijeka. E sad, cijela Hrvatska se oslanja na turizam. Naravno,
nije čudno. Po meni nije dobro da smo samo turistička destinacija. Ali je dobro, recimo, da to nije onda kada je već tome tako, samo eto, more, otoci, Dalmacija, Istra, hoću kazati jug. Osijek, da sad parametre samo neke ovoga tu citiram, u 22. godini je rekordna godina osječkog turizma za prva 4 mjeseca godine, čak 27% više noćenja nego u istom razdoblju i sad da ne nastavim sa statistikama. Kako to uspijevate i zašto ljudi dolaze u Slavoniju? Koji su zapravo vaši kapaciteti i šta je ponuda? Kao što ste sami rekli, na našoj državi Velik Gudio čini turizam. Imamo prekrasnu i preljepu obalu, naše Jadransko more s kojim se ponosimo, na koje svi volimo i otići, ali isto tako imamo prekrasnu i preljepu i kontinentalnu Hrvatsku. Grad Osijek, i sami ste rekli, u 2022. godina je bila rekordna godina za osječki turizam. Moram reći da se ponosimo jer smo dobili od Ministarstva turizma i od Hrvatske turističke zajednice nagradu za najuspješniju kontinentalnu destinaciju urbanog turizma i turizam u Osijeku raste. Osim po svojoj kulturnoj baštini, po svojoj gastronomiji, mislim da smo svakako prepoznati i nadaleko poznati po našoj slavonskoj gostoljubivosti. Osim ljepota prirodnih koje imamo, imamo i brojne događaje na području grada Osijeka. Ono što bih mogao sada reći što pričinjava poprilično zadovoljstvo je činjenica da prošla godina je bila najbolja u povijesti, a ova godina je u prva 4 mjeseca 27% bolja nego prošla godina. Imamo brojne manifestacije. Ja bih rekao da smo mi destinacija koja ne ovisi o vremenu. Mi smo 365 destinacija u kojoj je lijepo doći u svako doba godine. Brojne su manifestacije, bilo ono kulturne, bilo ono zabavne, bilo ono sportske. Imamo, evo možemo sada pred vratima, nam je Žito World Cup, svjetsko prvenstvo u gimnastici, koje se prenosi u milijune i milijune kućanstava diljem svijeta gdje dolaze najbolji gimnastičari svijeta. Pa je pred nama i Pannonian Challenge, također poznati sport, atrakcija vezano za biciklizam, vezano za skateboard i te sportove. Također imamo Crow Race, ugošćavamo sve naše reprezentacije, i nogometnu, i košarkašku, i odbojkašku. Sada je najljepši stadion. Pa evo, vidjeli ste, tako je. To je privatna investicija, vrijednosti nekih stadiona. Bez obzira, niko neće odnesti iz Hrvatske u Mađarsku. Apsolutno, mi je apsolutno i podržavamo. I u tome, po pitanju izgradnje stadiona, komunalne infrastrukture i svega što to čini. Grad Osijek je u potpunosti partner, to je vrijednost nekih 60 milijuna eura. Ono što je bitno za reći, osim stadion, u partnerstvu, a nositelj projekta je Osječko-baranjska županija, Osječko-baranjska županija radi prvu gimnaziju. Iznad toga radimo Strossmayerovu ulicu, jednu od najdužih ulica u Osijeku koja će postati zelena avenija. Ispod stadionu s promenadu ćemo spojiti, rekao sam vam na početku emisije, da spajamo gornji i donji grad promenadom, ali to nije kraj. Spojit ćemo i Retvalu i Višnjevac zajedno s promenadom, vrijednost investicije nekih 20 milijuna eura uz naš stadion, čije su prekrasne slike obišle ne samo Hrvatsku, nego ja sam siguran i Europu. Neki dan sam čitao u novinama, kažu kao Bernabeu da izgleda, 13.000 sjedećih mjesta, 7 terena. Kao što znate, Osijek se, možda malo da su rezultatski, da bolje stojimo, bilo bi još bolje. U borbi smo za Europu. Svi se nadamo, navijamo i držimo fige da Europu i izborimo. A kad govorimo o turizmu, osječke plaže su legendarne i po svojim nazivima i po ljubavi osjećana za te sve plaže. Vi ste sad obnovili nakon 47 godina, je li tako? Tako je. Izgradili ste i prvi olimpijski bazen. Jesmo, tako je. Evo, možemo vidjeti i na slici, jel, osječka Copacabana, ime zanimljivo, jel, kao i brazilska Copacabana. Mi smo, kada sam postao gradonačelnik, odmah su moje nasuli pijeskom, kao što možete vidjeti, tako da smo obnovili odmah Dravsku obalu sa pijeskom. Ovo je plaža koja je jedna od specifičnih plaža, naime, rijetko gdje imate plažu, tako reći, u centru grada. Vi kad pređete most preko na Kopiku, pogled vam puca na tvrđu koju sam rekao da je obnovljamo, pogled vam puca na katedralu, na pješački most, na naše zelene parkove kojih imamo najviše u Hrvatskoj. A nakon toga smo u roku samo 6 mjeseci napravili prvu temeljitu obnovu bazena koji se nalaze iza, kao što možete vidjeti.
Naime, priključili smo na kanalizacijsku mrežu, do tada je bilo na septičke jame. Nismo imali kao četvrti grad po veličini, što nikako nije dobro. Ja bih rekao, Osijek je dugi niz godina bio zapostavljen grad. Grad koji nije imao laku prošlost, ali ako se dobro njime upravlja, ja sam siguran da će imati blistavu budućnost. Napravili smo prvi bazen, apsolutno smo obnovili bazen gdje smo stavili bazen sa vodenim barom, uredili smo hortikulturu, zasadili smo nova drveća, filtraciju vode smo napravili, daljinsko očitavanje temperature bazena, kakvoće vode i svega ostaloga. I preko imamo mi na Dravskoj obali, uključujući bazene, vikendom imamo preko 10.000 kupača. 3,8 milijuna eura je koštala obnova. Ono što bih htio naglasiti je da idemo u drugu fazu obnove. To je dječji bazen, bazen sa toboganom i svim ostalim. Prijavili smo se nacionalni plan oporavka i otpornosti. I kada, ovisno koliko sredstava dobijemo, naravno, uložit ćemo i svoja sredstva. Ono što osim, što stavljam za prioritet, osim pokretanja gospodarstva, je gospodarstvo generator svega. Ako je jako gospodarstvo, ako ljudi rade, ako su dobro plaćena radna mjesta, oni pokreću i sport, oni pokreću i kulturu, oni pokreću apsolutno sve čimbenika razvoja društva. Također, jako smo se puno bazirali na europske fondove. Ako je dobra priprema, ako je dobro planiranje, povlačenjem velikih izvora sredstava europskih fondova, što manje morate grabiti. Ovih 150 miliona je mahom, je li tako? Pa jako, da. Jako puno. A recite mi, sad ste spomenuli kulturu. Vi imate izgradnju prve koncertne dvorane, tako je li tako, u povijesti? Tako je, da. Ona je zapravo najveća koncertna dvorana nakon Lisinskog. Tako je. Pa grad Osijek je grad kulture, četvrti grad po veličini u Hrvatskoj, najveći u Slavoniji i Baranji, i kao takav definitivno zaslužuje imati koncertnu dvoranu. Kao što nije do sada imao niti olimpijski bazen, napravili smo ga, tako nije imao niti koncertnu dvoranu. Koncertna dvorana će biti otvorena 2024. godine. Biće najveća nakon Vatroslava Lesinskog, biće najmodernija, oko 400 sjedećih mjesta. I tu je isto bitno za reći, 1,5 milijuna eura je nam treba za dovršetak koncertne dvorane, i zahvaljujem se i Ministarstvu kulture koje nam je dalo oko 900.000 eura i Ministarstvu regionalnog razvoja koje nam je dalo oko 770.000 eura, tako da će ta koncertna dvorana Osječane koštati 0 kuna. I to je ono što govorim. Povlačenje sredstava, traženje načina na koji način možete povući gdje sredstva. Mi imamo sada, uskoro otvaramo, na primjer, podvožnjak na Svetog Leopolda Bogdana Mandića, problem koji je mučio Osjećane preko 50 godina, jako puno stajalo u redu, prolazila je pruga preko najprometnije transverzale u gradu, oko 60-10 milijuna eura, recimo, vrijednost projekta, 85% EU, 15% Ministarstvo prometa, taj problem rješavamo do, ja sam, rok izgradnje je kraj ove godine, ja sam siguran da ćemo mi i prije roka izgraditi u 9. mjesecu. Također, građan Osijeka košta 0 eura, 0 centa, kao i koncertna dvorana. Prije ste spomenuli sam Uzgr, ali vama je, kad smo kod koncertne dvorane, u širom smislu jako stalo do osječkog ljeta kulture, kulturnog ljeta. To je preko 100 događaja. Tako je. Mi imamo u Slavoniji, Vinkovci imaju Vinkovačke jeseni, Đakovo ima Đakovačke vezove, odlične kulturne manifestacije koje svakako podržavamo. Imamo Osječko ljeto kulture koje smo prošle godine napravili, da je, kao što ste sami rekli, bilo preko 100 događaja. Trajalo je 2 mjeseca, ulaz na sve događaje je bio apsolutno besplatan. Kad smo kulture, tu naravno nestajemo. Imamo Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku, jedno od 5 nacionalnih kazališta. Njega ćemo također obnoviti. Također tražimo određene pozive iz Europske unije i svakako ćemo ići i u obnovu Hrvatskog narodnog kazališta. Stalno pokušavajući govoriti optimistički i šireći, mislim, ovu ne crnilo, nego ovo ipak neko svjetlo, da se ljudi, ne, sad ne pozivam da se vraćaju, to se podrazumije, ali da vide, mislim, da se imaju na što vratiti, mora se kazati da brinete i o tim mladim obiteljima. Da. Krenuli ste u obnovu nekoliko vrtića, izgradnju 3 nova. Tako je. Pa imamo situaciju, pa ja bih rekao problem.
koji nije samo zatekao nas u Osijeku, nego i u drugim dijelovima Hrvatske, vezano za upis djece u vrtiće. Naime, nemamo dovoljno vrtića da bi upisali svu djecu u vrtiće, što je nedopustivo, ja bih rekao, i sramotno. U proteklih 30 godina u gradu Osijeku su se izgradila samo dva vrtića. Kada sam preuzeo odgovornost za vođenje grada, imao sam situaciju da je jako velik broj djece, ajmo reći tako, to se kolokvijalno naziva ispod crte, koji nisu upisali vrtiće. Tada smo odmah krenuli u reorganizaciju postojećih prostora. Naime, imali ste domarske stanove u kojima nitko nije živio i tako dalje. Vi ne možete u roku 2-3 mjeseca izgraditi vrtić, jel? Ali možete napraviti dobru reorganizaciju, možete se spustiti na teren, možete obići te objekte. I u toj prvoj godini smo ulaganjem u te objekte, u didaktičku opremu, smanjili, to jest upisali 250 djece više nego godinu dana prije. Također, ove godine imamo isti problem i ove godine smo također prenamijenili neke prostore, upisali smo nekih 170 djece više. Nažalost, to sve nije dovoljno, ali ja bih rekao, u 30 godina ste imali situaciju da su izgrađena dva vrtića, a mi smo, ako uzmete ove grupe prenamjene, u 2 godine napravili dva vrtića. Nestajemo tu, neću biti zadovoljan da svako osječko dijete ne bude imalo svoje mjesto u vrtiću, jer to je demografija, demografska politika u kojoj se svi kunemo i u koju svi želimo ulagati. Mi smo se prijavili na nacionalni plan oporavka i otpornosti. Prijavili smo 5 svojih vrtića i sa zadovoljstvom možemo reći i konstatirati da nam je svih 5 vrtića prošlo. Izgradnja 3 vrtića, to su vrtići u Tenju, to su vrtići na Uskim njivama i to je vrtić u Cvjetnom naselju. To je dogradnja 2 vrtića, Sjenčica na Sjenjaku i Latica na Vijencu Augusta Cesarca. Sa izgradnjom tih vrtića dinamika radova već teče i izabrani su već izvođači radova. Zadnji vrtić će se otvoriti, ja mislim, u drugom, trećem mjesecu 2025. godine. Mi ćemo riješiti i taj problem vrtića da svako dijete ima svoje mjesto u vrtiću. Također, ulažemo i u škole. Sad sam htio sa tim srednjim školcima i studentima, je postoji jedan kuriozitet. Ja sam pitao da se razbijaju nakon ovih ovoga vozačkih ispita maturanti. Stipendirate izvanredne, jel tako, uspješne srednje školce, studente, tako. A odličnim izvanrednim izvrsnim maturantima plaćate vozački ispit. Pa mislim, ulažemo u istinu u sve kategorije. Sad smo malo prije spominjali jasličarce i vrtičarce. Ulažemo u osnovne škole, naime od 20 osnovnih škola, 11 ih je u jednosmjenskoj nastavi. Mi želimo da sve osnovne škole, da svi osnovnoškolci u Osijeku idu u jednosmjensku školu. Stoga smo nacionalni plan oporavka i otpornosti također prijavili preostale škole, proširenje tih škola kako bi imali dovoljno kapaciteta da sva djeca idu u jednosmjensku školu. A što to znači konkretno da stipendirate nadarene izvrsne srednjoškolce? U kom smislu, one koji nemaju sredstava za normalno školovanje ili neke dodatne aktivnosti? Pa one najbolje koji po našim kriterijima našeg upravnog odjela ispunjavaju uvjete. Sa tu proračunu imamo 110.000 evra kad smo oko srednjoškolaca. Također malo prije se spomenuli što je odjeknulo jako dobro i među srednjoškolcima i među njihovim roditeljima. 50 najboljih srednjoškolaca, ovisno o veličini škole, broju učenika, smo napravili određeni omjer gdje 50 najboljih srednjoškolaca plaćamo vozački ispit. To je oko 50.000 evra izdvajamo u proračunu za to. Mislim da je izuzetno bitno, pa i danas na tržištu rada, da imate vozački ispit i to je neka vrsta nagrade stimulacije najuspješnijim srednjoškolcima. Imamo u svim osnovnim školama imamo produženi boravak, tako da svaka škola ima produženi boravak gdje djeca mogu ostati, jesti, pisati zadaće sa učiteljicama i sve ostalo. A što vas stipendija najbolje za najbolje? Najbolje za najbolje je gradsko poduzetnička stipendija. To je, ja sam uvjeren, jedinstvena stipendija u Hrvatskoj gdje smo zajedno sa sveučilištom, zajedno sa našom IT zajednicom, konkretno udrugom Osijek Software City, osmislili stipendije najbolje za najbolje. Vrijednost stipendije je 450 evra, ali to je samo za STEM područja gdje poduzetnici sami biraju studenta kojeg će stipendirati od prve godine. Grad Osijek za svakog tog studenta daje 300 evra i nakon što završi fakultet, taj student ostaje raditi kod
tog poduzetnika, odnosno u toj firmi koja ga je stipendirala. Ono što želimo time postići, želimo postići da studenti iz, ajmo reći, deficitarnih zanimanja, da ne odlaze iz Osijeka, nego da dolaze u Osijek, da biraju naše sveučilište i da ostaju raditi znanje koje su stekli na našem sveučilištu, da to znanje i daju gradu. To je izvrsno. Imao sam, sad sam podsjetio na priču mog gosta koji je na čelu Federacije austrijskih industrija, kako oni stimuliraju zapravo naučnike i tako dalje, koliko troši. I na isti način ih onda vezuju s svoje krajeve, pa se tako se ljudi i stimuliraju da nešto rade i školuju, a i ostaju u svom kraju. Oni imaju znači minimalnu stipendiju 450 eura, 300 dajemo mi. Ona može biti veća da. Ako poslodavac će dati, ali mora biti minimalno 450. I od prve godine te sve stipendira i naravno onda ostaješ raditi. Spomenuli ste studente. Vi ste napravili, imate oko 20.000 studenata u Osijeku, je li tako? Malo manje od 20.000 studenata. Oko 20.000. Baš sam nedavno sa rektorom pričao i rekao mi je da po broju studenata tu smo negdje približno jednak broj sa Splitom. Recite mi, napravili ste ovaj najveći studentski i najmoderniji studentski dom u Hrvatskoj. Tako je. Zašto to? Samo ako nabacujem. Odjednom sada ispada sasvim drugačija slika. Znate, ja sam rođen vrlo blizu, dakle, to je stanovao vrlo blizu, rođen sam u Petru, ja stanovao sam vrlo blizu mjestu gdje se kanilo nešto graditi, pa se i sagradilo nikad u punini u Zagrebu i stalno se u Zagrebu, naravno, uvijek misli onako ovoga, nekako metropolijanski, sve se nešto mora napuhati do većine kad balon prsne, taj te imaginacije, a evo drugi grade, ne, i to prekrasan stadion, prekrasan kampus, dakle prekrasan dom. Pa sveučilište i studenti su izuzetno bitni za Osijek. Naime, svaki peti stanovnik Osijeka je student, malo prije smo i rekli, malo manje od 20.000 studenata, 13 fakulteta, jedna akademija za umjetnost i kulturu, 4 sveučilišna odjela je nešto što grad Osijek definitivno čini gradom i to je taj, ja bih rekao, i naš najveći potencijal je upravo naše sveučilište. Nedavno je izgrađen i otvoren studentski dom, kako mi volimo reći, studentski dom sa 5 zvjezdica. Vrijednost projekta je 26 milijuna eura, od toga 23 milijuna eura bilo bespovratnih sredstava. Sa nekih 707 ležaja, 400 soba, uistinu nešto fantastično, nešto što ne samo da je Osijeku trebalo, nego siguran sam i svim gradovima, jer s time dižemo jedan studentski standard. Vi ste, naravno, budući se središte Istočne Hrvatske i medicinski centar toga dijela Hrvatske. Jeste vi zadovoljni osobno uslugom koju pružate? Pa gledajte, grad Osijek gradom čini definitivno kliničko-bolnički centar Osijek, sveučilište, zračna luka, Hrvatsko narodno kazalište. To je nešto što razlikuje veliki grad od malo manje grada. Što se tiče kliničko-bolničkog centra Osijek, uskoro će biti gotova izgrada hitnog objedinjenog bolničkog prijema vrijednosti 20 milijuna eura. Grad Osijek pomaže kliničko-bolnički centar. Mi malo manje 100.000 evra izdvajamo svake godine gdje smo možda i najveći donator našeg KBC-a. Ono što je činjenica da je KBC uvjeti bi mogli biti puno bolji. Ono što sam i razgovarao sa ravnateljem KBC-a, u tijeku je predaja projektne dokumentacije. Osijek bi u budućnosti trebao dobiti novi klinički i bolnički centar u Gadskoj ulici. To će definitivno dići Osijek, to je nešto što je Osijeku, ne Osijeku. Kad govorimo o Osijeku, ja govorim o cijeloj Slavoniji i Baranji, jer kliničkom bolničkom centru Osijek gravitira milijun stanovnika. Ono što je dobro svakako da svakim danom imamo sve više privatnih klinika u Osijeku. Tu se vidi da i gospodarstvo se razvija i da raste, tako da sam optimističan po tom pitanju. Kad govorimo o svemu tome, te sveučilište, te KBC i Osijek, jeste zadovoljni kvalitetom personala i kako vezujete te ljude uz ostanak u Osijeku? Ljude koji su liječnike, dakle profesori i tako dalje. Kako ih motivirate da ostaju i kako motivirate one ljude koji nisu Slavonci, koji nisu iz Osijeka, da dođu i da tamo predaju, da tamo budu doktori? Pa to je prvenstveno pitanje, jel, za klinički bolnički centar.
Osijek ima medicinski fakultet, ima fakultet za dentalnu medicinu, velik broj profesora, velik broj liječnika, kao što sam malo prije rekao, gravitira KBC u milijun ljudi, sveučilište veliko, rekao sam, skoro studenata jednako kao i Split, i vjerujem da je to motivacija svakako tim ljudima da rade tamo. Vi imate više parkova nego trgova. Tako kako je. Ste postali hrvatski Eco City? Tako je, da. Mi imamo, Osijek je i 80. godina dobio i zelenu vrpcu. Imamo, i na što se izuzetno ponosimo, je da imamo više parkova nego trgova. Evo, mi smo uistinu... Zeleni grad, da. Zeleni grad. Pluća grada su uistinu po cijelom gradu, jel, rekao bih. Protekle dvije godine smo dobili nagradu za najbolji Eco City. Trudit ćemo se i radit ćemo da tako bude i u budućnosti. Također treba pomenuti da kad smo kod, pa recimo, ekološke te osviještenosti i toga svega, da je grad Osijek od svih velikih gradova dosegao najveću stopu odvajanja komunalnog otpada. Naprimjer, što vi u Zagrebu imate... Ha, to me zanima posebno. Kako ste to uspjeli? Problem. Pa imamo ovako, imamo preko 50%. Znam, ali kako ste uspjeli? Je to neki drugi mentalitet. Kako ste uspjeli izbjeći ove zagrebačke, nevjerovatne, ne znam da su u Zagrebu svi najpametniji, i da kad pada kiša, onda jedan Zagrebačan kaže pada kiša, drugi trebalo bi otvoriti kišobran, treći kaže da, onda se treba stati pod kišobran i tako svi lupeti, to je jedno te isto i samo razumljivo, ali svako mora kazati zadnju. I onda to traje jedno 10 mjeseci dok se ljudi nauče da u žutu, zelenu, crvenu, plavu, ne znam kako reći, stavlja određeni otpad. Jeste vi to isto imali ili ste nešto kraće znači, trebali? Ja bih istaknuo tu dvije stvari. Da. To je edukacija i to je infrastruktura. Educiramo djecu od vrtića, naša gradska tvrtka Unikom, od vrtića educira djecu koja je kanta za šta, zašto je važno odvajati otpad. Mi odvajamo otpad doslovno na kućnom pragu. Prošle godine smo podijelili 31.000 spremnika. Recimo, zanimljivo, imate u više stambenim zgradama sa preko 100 stanova odvajate otpad u papućama, tako smo to nazvali. Znači, imate kantu za papir, za plastiku, di na svakom katu imate da možete odvajati. Naravno, dolje, ajmo tako reći, kao mini reciklažno dvorište. Imamo, znači, tu smo prešli preko 50% odvajanja otpada. I kao i svi gradovi, muku mučimo sa odlagalištem otpada. Jel, to je jedna specifična priča za sve, pa tako i za Osijek. Imamo odlagalište otpada Lončaricu Veliku koje se puni. I 2015. godine ste imali da se te godine odložilo 22.000 tona otpada na naše odlagalište, a 2021. godine 16.000 tona otpada. Samo razvrstavanjem otpada smo smanjili odlaganje za par tisuća tona godišnje, što je uistinu jako puno i jako bitno. Imamo 4 reciklažna dvorišta po dijelovima grada. Sad smo nedavno izbacili aplikaciju Moj Unikom. Naime, želimo digitalizirati grad i na tome radimo već 1,5 godine, s obzirom da digitalizacija grada, kada sam ga preuzeo, nije bila na zadovoljavajućoj razini, čak ispod prosječan za grad koji je 4. po veličini, za grad koji ima razvijen IT sektor, za grad koji ima tako jako sve učilište i sve ostalo, ali radimo na tome kao neku kralježnicu i vjerujem da do kraja mandata ćemo i predstaviti što smo po pitanju digitalizacije. Dobro, zove mladi ljudi, mislim, po tim IT firmama. Tako je, radimo. I uglavnom imamo tu sad aplikaciju, smo izbacili Moj Unikom, koja je, osim što je edukativna, vi sad upišete bilo koji predmet, on vam kažu koju kantu, ako ne znate, trebate baciti. I onda vas vodi do najbližeg reciklažnog dvorišta. Plaćate svoje komunalije bez naknade. Tako da, uistinu, trudimo se, kao što sam rekao, edukacija i infrastruktura su ključne stvari. Jedini smo veliki grad koji nije platio penale za odvajanje otpada. Recite mi, obzirom da imate najveći broj biciklističkih staza. Tako je. Jel tako? Tako je. Gradu. Jel se to voze Osjećani? Nema ko nema bicikl. Ozbiljno? Pa da, imamo... Pretvarate u Nizozemce i Dance. Ne, pretvarate mi ništa, nismo Osjećani. Ne kažem da se pretvarate da ste, nego pretvarate se u osviještene Nizozemce, Dance i vozite se biciklima. Pa vozimo se, naime, imamo nekih 50 km biciklističkih staza. Osijek je
grad u kojem imaš sve i sve ti, ajmo reći, na dohvat ruke, nema prevelikih gužvi. Izuzetno smo dobro biciklistički spojeni. Odite i na rutama smo... Odite vi kad na posao na biciklu? Molim? Idete vi na posao biciklu? Ne idem biciklom. Znao sam ići onim romobilom, dok se nije uvelo zakon u Saboru da se mora nositi kacige. E onda, od kada se mora nositi kacige, ne idem toliko, ali idem često, na primjer, pješke. Tako da volim prošetati jako gradom. Sad da mi uzmete mobitel, pogledate slike, najviše je slika što sam slikao ako je negdje otpala kanta, neko nepropisno parkiran i tako dalje. Ali da, jako smo aktivni, nema dana da nema velik broj bicikala i biciklista na ulicama grada. A kad smo kod tog obnavljanja grada, uz tu veliku građevinsku aktivnost, neizbježno je pitanje, kakva je cijena nekretnina? Pa, cijena nekretnina raste. Raste, ali to je tržište ponude i potražnje. Mislim da je sad cijena prešla preko 2000 eura. Podatak upravnog... Dobre, vi ste još uvijek povoljni od ostalih gradova, koliko svačam. Pa povoljni smo. Zato ja kažem da kod nas euro vredi više. Jer cijena nekretnina je svakako manja u Zagrebu nego na moru. Sad za APN smo imali u ožujku nekih 35% više prijava. To su mi rekli iz upravnog odjela za graditeljstvo koji izdaju građevinske dozvole. Pa gledajte, velik broj stanova je da se ne počnu ni graditi, da su već kupljeni i tako da. Ali to isto sugerira ta promjena tržišta, sugerira i pokretanje gospodarstva. Jer ako se kupuju stanove, ako se može dosegnuti ta cijena, znači da ima onih koji ih mogu platiti i kupiti. Ono što imamo problem, to je priuštivo stanovanje. To je, nedavno smo imali inicijativu Četiri gradonačelnika. Upravo oko toga bili smo na sastanku sa Europskom investicijskom bankom. Gledamo model na koji način razviti model priuštivog stanovanja da bi stanovi, recimo, mladim obiteljima bili dostupniji. Ako je cijena kvadrata preko 2000 eura jako teško dostupno mladim obiteljima, ne samo u Osijeku, nego i Splitu, Zagrebu i Rijeci. Tu smo otvorili razgovor sa Europskom investicijskom bankom i zato smo i održali nedavno ovu inicijativu Četiri grada. To je bio pokretač toga svega. Kasnije smo zauzeli se tema vezano i za digitalizaciju i za zelenu tranziciju. Jedna samo impresija moja osobna. Kad god dođem u Osijek, naravno, to sad nije stvar samo grada, to je stvar i vlasnika pojedinih objekata, još uvijek je tu podsjetnik na rat po fasadama. Je. Da. Hoćete li nešto učiniti? Ja znam da, naravno, bi netko mogao kazati, dobro, ali to je trag rata i sad sa time valja oprezno, jer tu su mnogi sentimenti, ali mislim da nije, kak da velim ovoga, to neka memorabilija da fasada 30 godina nakon rata još uvijek ovoga je od Rafala ili ne znam čega. Apsolutno se slažem s vama i to je stvar koja tako stoji već 30 godina. I kao da ste me preduhitrili, mi imamo krajem 5. mjeseca gradsko vijeće gdje smo sada pustili javno savjetovanje novu odluku o komunalnom redu. Ja sam siguran da će svi vijećnici u gradskom vijeću to i podržati, gdje ćemo krenuti u rješavanje pitanje fasada koje ne zadovoljavaju svojim izgledom onako kako bi trebali izgledati, a mnoge od njih imaju, nažalost, i ožiljke rata. Tako da dićemo svakako kazne za ljude koji žive u tim zgradama. Možda bi trebalo kazne, možda bi trebalo neka vrst pomoć. Znate, mi subvencioniramo zajedno. Nisu, kak da kažem, vezani emotivno s Rafaleo. Nisu svakako, mi ćemo i kroz spomeničku rentu i vezano za tvrđu i vezano za nultu zonu obnavljati, ali isto tako moraju se tu i vlasnici uključiti. Ja ne mogu nekome obnoviti njegovu fasadu, jel? To je domena kaznenog dijela bi bila. Ali subvencioniramo zajedno sa Osječko-baranjskom županijom stambene kredite. 1% županije, 1% mi, 30 milijuna eura. Ima na raspolaganju, mi se podržao neki 20 milijuna eura. Ali jednostavno, ljudi, imate velik broj ljudi koji žive u velikim stanovima u centru grada. Možda nemaju za obnoviti fasadu, ali onda bi možda trebali gledati da... Ja mislim da je to naš mentalitet. Znate, često sam vani, pored tim raznim zapadnoevropskim zemljama, i naprosto ljudi ne doživljavaju prestanak svog životnog prostora za zaključanje svojih vrata. To je i
hodnik, zajednički stubište, to je naravno fasada, hof, dvorište, koje je često puta čišće nego što je ulična strana, dakle može se piknik imati. Možda su to i životne navike, možda to treba također razvijeti kod nas, da je i ta fasada i cijela okućnica na neki način ogledalo stanara. Ne? Trebamo mijenjati i onda takav, po tom pitanju životne navike i mi ćemo na taj način i doskočiti. Imate primjer, recimo, Pečuha, da? Koji je odlično obnovio svoje fasade, tako da sam siguran da ćemo i mi imamo... Jeste se interesirali kojim modelom? Pa oni su isto tako išli kroz razne modele i dizanjem i određenih kazni i svega toga, ali ako ne, jednostavno ljudi moraju biti svjesni prostora u kojem žive i moraju obnavljati, pogotovo ako živite u centru grada, imate Europsku aveniju, najljepšu secesijsku... Vidim ja po recimo nekim gazdinstvima ponosni na svoje imanja, na cvijeće žene, na vrtove, Absolutno. Na ukrase, tako da ići će to. Ja govorim o centru grada, jel? Mi imamo najljepšu secesijsku ulicu, pa evo nedavno smo imali i na događaj krunidbu kralja Charlesa III. Koji se upravo vozio tom ulicom kad je bio 2016. godine u Osijeku, jel tako? Da Osijek je izabran među gradovima koji su jedini grad u Hrvatskoj u kojem je obilježena baš krunidba kralja. I tada se kralj vozio i našim tramvajem s kojim se ponosimo upravo najljepšom secesijskom ulicom u ovom dijelu Europe, na Europskom avenijom. Tako da korak po korak Osijek se diže, imamo, ja bih rekao, procent na svakom dijelu, pa tako ćemo rješavati problem fasada. I za kraj, kad smo već kod kralja Charlesa, on je došao do duše iz Leka, ali oni su tu u susjedstvu, sami se spomenuli Mađarska, Srbija, Bosna, vi ste čvorište, to pruža mnoge pogodnosti, prednosti i otvara perspektive. Naravno, pretpostavka toga je ta prometna infrastruktura. Nju ste spomenuli uzgred, ali sada ajmo za kraj šire. Kako stoje sa kapacitetom aerodroma, kako sa prometnicama i kako to kanite koristiti? Jer uz tako čvorište, tu blizinu, dakle, vi ste za 2,5 sata ćete imati, već sada ste, mislim, do Budimpešte, ili tako? Tako, sad je gotovo. Za to Zagreba, do ovoga Beograda, prema dolje, prema Bosni i tako dalje. To se naprosto mora iskoristiti i trgovinski. Apsolutno. Ja bih rekao da je Osijek... Sve ostalo, recimo, kad zgovaram sa investitorima, pričaju uvijek o logistici i tim stvarima vezano uz taj kraj. Tako je. Ja bih rekao da je Osijek u središtu svega. Jer, naime, vi kad uzmete šestar, napravite kružnicu, doći ćete do ova četiri grada, kako ste i sami rekli, da je na jednaku udaljenost sva četiri velika grada. Što se tiče zračne luke, evo, prije kada sam postao gradonačelnik, letove iz Osijeka nismo imali. Sada imamo PSO letove prema Zagrebu, prema Splitu, prema Dubrovniku, prema Puli. Također imamo led do Minhena. Evo, uskoro sam siguran da ćemo predstaviti i led do Londona. Tako je. Tako da, to je odlična vijest. To je radar. Ryanair, tako je. Ulažemo također, što sam se zalagao i kao saborski zastupnik, u proširenje putničkog terminala zračne luke. To će biti vrijednost nekih 10 milijuna eura. Kada smo kod cestovnog prometa, imamo da je premijer upravo otvorio za Dan grada Osijeka dionicu autoceste Osijek-Beli Manastir, vrijednosti 20 milijuna eura. Ostalo je još 5 km do mađarske granice. Nešto je malo i sa mađarske strane ostalo. Ja vjerujem do kraja iduće godine da je Osijek kompletno autocestom spojen na Budimpeštu, a kasnije na Beč i tako dalje, kako dalje autocesta ide. Tako da i tu imamo odlične sve preduvjete. Imamo riječnu luku, luka za rasute terete. Nedavno smo dobili od vlade oko 30 milijuna eura za rješavanje pitanje luke za rasute terete. Imamo željeznicu, nažalost, to je ono što to smo vidjeli najavu ministra Butkovića da će biti iduće desetljeće željeznica. To su najveće investicije u Hrvatskoj. Tu nismo na dobroj situaciji, ali cijela zemlja, tako je. Tu imamo obnovu zgrade željezničkog kolodvora, nekih 4-5 milijuna eura. I evo, nadamo se da će biti ulaganje u željeznicu. Nedavno sam bio u Francuskoj na IVLP programu, pa sam se vozio vlakom od Pariza do Strasbura za 2 sata, udaljeno se kod Osijeka do Zadra. Tako da, ali dobro, ok, čuli smo ministra, njegove najave da
da će idući desetljeće biti desetljeće željeznice. Tako da smo odlično prometno povezani, radimo na infrastrukturi. Naravno, ne možemo sve stvari, ja sam rekao, Osijek je dugi niz godina bio zanemariva, ne možemo riješiti nešto što zanemarivamo 30 godina u dvije godine, ali radimo, pokrećemo, brojke govore za sebe, to nije demagogija, to su uistinu činjenice takve. Hvala vam lijepo na vašem vremenu, hvala na eto, svim tim dobrim vijestima. I dobro je da se uz mlade ljude eto, vezuju uz te mlade ljude u hrvatskoj politici i dobre vijesti da cijelu smo emisiju zapravo proveli uz pokazatelje razloga zašto se vratiti, zašto živjeti, mislim, u Osijeku i u tom dijelu Hrvatske, zašto se vraćati, a da nismo, ja mislim, nigdje ogrzli uz demagogiju i u demagogiju, jer zaista imate se čime ponositi. Hvala vam lijepo i samo tako naprijed. Hvala vama na pozivu. Ja sam siguran da se uskoro vidimo u Osijeku gdje ćemo proći ne samo investicije, nego imam, i sve ljepote našeg grada. Imam i ratnih i ostalih hvala lega hvala ovoga. Biće mi drago. Rekao sam jednog kolegu Grofa Pestetića, pa onda evo, moram ga pozdraviti i putem. Pozdravljamo ga obojica i biće mi drago biti vaš domaćin. Hvala vam najljepša, svako dobro i do posjeta Osijeku. Hvala vam. Hvala lijepo što ste bili s nama, dragi gledatelji. Gledajte nas i sljedeći puta. Imat ćemo o marketingu emisiju koju će gostovati, nadam se, i jedan gospodin iz SAD-a, a i jedan naš marketinški stručnjak. Hvala i doviđenja.